Dragi gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje Medenih slastica. Moje ime je Ramona, sa mnom u studiju i danas je naša slastičarka Marijela Kranjec. Marijela, dobro nam došla i evo, za početak da te pitam, kad smo se pripremale za ovu emisiju, rekla si da ćeš praviti nekakav recept koji se čak naziva hibridnim receptom, odnosno hibridnom slasticom, to što ćemo praviti. O čemu je riječ? Danas ćemo pripremati krafine. Krafin je zapravo spoj mafina i kroasana. Dakle, radi se o nekakvom kao miksu, čak ne da kažem sastojaka, nego o miksu dvije različite slastice koje su stopljene u jednu. I miks okusa isto. Odlično. Što nam je sve potrebno za taj miks okusa? Potrebno nam je glatko pšenično brašno, kvasac, suhi kvasac najbolje, malo soli, šećera, vanilin šećera, maslac i vode. I to je to zapravo. Pa za jedan miks je to i ne tako puno sastojaka. Tajna leže u pripremi, a to ću ti sad pokazati. Može. Prvo ću početi tako da ću prvo pomiješati brašno, suhi kvasac, sol, šećer i vanilin šećer. Kako vidiš, Ramona, dobili smo jedno lijepo glatko tijesto. Dobro. To tijesto sam ostavila otprilike 5 minuta da se mijesi. Uh-huh. A sada ću ga malo sa rukom još pomijesiti i onda ću ga ostaviti otprilike 45 minuta da se diže. Aha, znači ipak mora i taj proces proći, kao i svako tijesto u ostalom sa... Koji ima kvasac. Da. Znači 5 minuta, to ovisi o količini smjese koju imamo. Ovo je jednostavno od brašna, ja kažem. Neko brašno koje koristimo za tijesto ne vuče toliko dobru vlagu, pa malo duže treba da se mijesi. A neko brašno jednostavno brzo pokupi tu vlažnost, pa kraće se mijesi. Ali tu negdje otprilike 5 minuta, onda smo na sigurnom putu. Onda dobro. I evo, naše tijesto se lijepo diglo i spremno je za dalje oblikovanje. Evo, vidim da je tijesto stvarno lijepo dignuto, a jel nam možeš samo reći da gledatelji znaju koliko dugo je tijesto bilo? Koliko se ga ostavilo da se diže? Pa naše tijesto je bilo dovoljno 45 minuta da se diže. Naravno, ovisi sve kako je tijesto. Ako, na primjer, tijesto sadrži manjak ili malo više maslaca, normalno treba duže da se diže. I ovisi o temperaturu u sobi koje imamo ili u kuhinji, isto jako ovisi za dizanje tijesta. Znači imamo više tih faktora koji će nam odrediti vrijeme. Da, ali kad vidimo na tijestu, na primjer, da imaju ovakve male mjehuriće, to je zapravo dobar znak da je tijesto se dobro diglo i da se može dalje oblikovati. Znači ipak dobar pokazatelj. Da. Dobro. Sad ću to tijesto podijeliti na 6 jednake dijelove. I onda ću oblikovati kuglice. Prvo ću na 2. I onda svako opet na 3 dijela. A normalno to već ćeš osjetiti kad pripremaš gdje ima malo više, malo manje ćemo dodati. Dobro, to je sad više do procjene, jel? Da. Ko baš hoće precizno da bude, možda normalno vagati svaki. Ajde, mi ćemo to sad malo ubrzati. Dobro, dokaj je to približno. To je tu negdje. Mm-hmm. Evo ga. Napravit ćemo kuglice. Thank you.
tijesto se ni ne lijepi, ne raspada se, taman je baš... Kako treba. Utignuto kako treba, da. A sada idemo oblikovati naše krafine. Dobro. Uzet ću jednu kuglicu i razvajat ću na otprilike 30 x 25 cm neki, ajmo reći, neki četvrtasti oblik. Namazat ću ga sa maslacom koje smo malo rastopili. Dobro, naravno da se lakše može razmazati. Da. Onda ćemo ga umotati kao neki pužić. Dobro. Podijeliti u sredini i opet ćemo ga umotati u pužić. Malo komplicirano, malo ti sad komplicirano da to čini, ali jednostavno, sad ćeš vidjeti kako. Pokažeš da će to, da to ide jednostavno i lagano. Tako, malo brašno još, da se nam ne slijepi sa površinom. To je sad proces koji jednostavno treba malo vremena i strpljenje. Sada uzmem maslac i malo ga namažem. Ne mora to baš biti jako debelo. Sam čisto da se nađe maslaca i da dobijemo te listove nakon pečenja. Evo ga. To je već dovoljno. I sada ga motamo. I taj postupak napravit ću sa sve kuglicama. I evo, naše tijesto smo oblikovali u rolnice. Sad ću uzeti jednu rolnicu, prepoloviti u sredinu, oblikovati pužić i staviti u namašćen lim za mafine. Dobro, lim svakako treba biti namašćen kako se ne bi polijepilo prilikom pečenja. Baš tako, nakon pečenja ih lijepo možemo izvaliti i ukrasiti. Može. A sada ću ti pokazati kako ću ih prepoloviti. Može. Uzmemo jednu rolnicu. Dobro. Malo izdužimo još, da možemo više puta kasnije motati kao pužić i po sredini. Vjerojatno je malo lakše motanje čim su tanji i malo duže. Da. Ali vjerojatno to onda i izgleda lijepo. Evo već se tu vidi kako imamo te Nekakve listove zapravo, kao u krosanu kad zagrižeš pa vidiš isto da imaju takve listove, evo tu se ih isto dobro vidi. Da se osjeti točno da je to nekakav ipak kroasan. Točno. E, sada ćemo motati u pužić. Evo, vrlo spretno ti to motaš, vidim. Već sad dobro izgledaju. A kako vidiš, nije komplicirano kao na početku kako sam pričala. Izgledalo je, da. Kad si pričala, uplašila sam se. Evo, ovo odlično izgleda. Ovo je sad spremno još da odstoji jedno pola sata otprilike na sobnoj temperaturi, da tijesto još može malo se dići. I nakon toga stavim u pečnicu u zagrijanu pečnicu, to je jako bitno, na 170 stupnjeve i onda će se otprilike 25 do 30 minuta peći kad primi jednu lijepu zlatnu žutu boju. Ništa, idemo čekati onda malo. Pričekati pa onda kasnije na uživanje. Može. Evo Ramona, kako vidiš, naše krafini su se digli i sad ću ih staviti u pečnicu, kako sam već prethodno rekla, na 170 stupnjeva, otprilike 25 minuta. Može, znači još malo čekanja. Još malo. Ali vjerujem da će se isplatiti. I evo Ramona, 25 minuta su prošle, vrijeme da izvadimo naše krafine. Može.
kako vidiš, baš su primili jednu lijepu zlatnu žutu boju, baš tako kako treba biti. A ako smijem primijetiti, evo i naša prostorija je primila jedan jako fini miris. A sada nam preostalo samo još da se ohlade te krafine. Da možemo ih kasnije još ukrasiti sa čokoladom, mrvicama, šećer u prahu, baš kakvu volju imamo i za koju prigoru zapravo je. I zapravo nakon toga su spremni za kušanje. Baš tako. Evo Marijela, hvala ti što si podijelila još jedan recept s nama, što si nam zamirišala cijelu prostoriju. A vama, dragi gledatelji, evo naravno preporučujemo da iskušate isti taj recept kod kuće. I do sljedeći put želimo vam srdačan pozdrav.